Zora Šule, tako si ti je uzeo iz Brazil replika. Ronaldinho Gaucho. Andrej Dobrović, kako si osjećao nakon pobjede u derbiju u kojoj si zabio gol? Top. Top si osjećao. Ivana Petrović, za koji si klub igro prvi? Atletico Mineiro. Dobar klub. Kristijan Dino Bivičić, ne znam kako su ovo druge prezime, ali dobro, ajde. Da li bi volio zaplešati samo sa suigrač i koji je odnako ozirnjaš, ne znam što to znači, ali isto misli da li je to moguće i kada. Da bi samo lagano, tamo bi samo, plesa malo. Renato Kristanović, kako se upravi, dajemo vi upravi mučači, kako si tako dobro nauči priče Hrvatsku? Polako se naučio, imao sam dobro osjećaj da mogu to naučiti hrvatski, bilo mi malo teže, ali evo, naučio sam što mogu. Sara Padaža, a koji si ugrač i si najviše družio u slobodno vrijeme? Pa, Patrico je jedin iz Brazila, koji je tu družio sa mnom, i Gutierina, ko neko vrijeme onako. Ali vi sa Patrico. Ivan Prima, jesi probao samo? Jesa, fino je, jako. Franko Bogut, kakav ti je Osijek kao grad? Top, sve super tu grad. Jako mi sviđa. Burek ili Čivapi? Čivapi, ajde, Čivapi. Oba dvije dobra, dobra mi je oba dvije. Burek je top isto. Vili Hesigi, ne znam kako se prezime, ali znali koje je značenje Lega Moja? Zna to taj značaj, ne znam kako ću objasniti, ali fora je, dobra fora, Lega Moja. Ivan Hofik, Hrvata ili iz Brazilske? Hrvata, ajde. Hrvata su bolje. Vilja Kulić, da li jesi okreći za maj i ako da se počeli malo? Žalost te nije, jučer sam imao trening. Hvala vam svima na pitanja i vidimo se.